Novi s ponosom mogu zahvaliti Bogu za ljubav ovo. Naslutila nisam da život će mi biti da sam Dinamovka, ja neću kriti. Dinamo, činiš mi sretnom kad tužno, ja za tebe dam do sve, bit ću s tobom kad bude teško, nikad neću odustati, ideale i boje svoje neću izdati. Jer za vodeni klub do kraja ću se boriti, od ljubog i ovog klasa da sam se gore, sretnom ti želim što će boriti. Vidio, Kelen to pivareći, pa ću želim da me izaberu. Zahvaljujemo Kelovi što je spasio Dinamo od ispadanja. Veseli me kad igra u srce osjećaj divan, ko kad je protiv Reala branio Kelava Ivan. I kad poteknu svi i kad gromovi tuku, vaša srca jednog za drugim vuku. Na tronu ste vi, a mi smo uz vas svi jer smo srce jedno svake ljubavi vrede. Ovdje vas cijela lijepa naša, u sebi imate more navijača. Uz vas smo uvijek tu i šaljim vam ovu čestitku. Nek vam svaka lopta u golu završi. Ne u golu, valjda. Nek vam se svjećice na torti sjaja, od srca vam želim još uspjeha puno, vi ste naši idoli. Sretan rođendan, na kojih više dobro. Kako dobro. Bro, jako dobro. Jako dobro, Lidija Tomić. Lidija Tomić. Moj idemo uzor mome gradu, ponosno stasi zajedno u prije palade. Veseli me kad igra u srcu osjećaj divan, ko kad je potirala ranja Kelavena. Kad bi u životu svijetili primjer, treba me utaknuti sa Josip Šimović gleda. Protiv rasizma i diskriminacije, on se bori kad ga napada kad gubi drugoga ne mori. Uvijek pazi ima srca za druga, za drugoga kad treba. Bila to Nora, Ena, Šara ili neka druga mjela. Kada kome zvonko stisne odmah svi brže trče, postoje iznimke ako večer prije ruže. Moj dio ove zajednice u kojoj svi jednako znači, pritom mislim na upravo prijatelji igrači na jači. Nije važno da li si crn bilo žut, da li si tehnički počuvat ili imaš dobar šut. Važno je da moj Dinamo u srcu nosi kad padne i gubi da se i tad njime ponosiš. Moj Dinamo je ljubav prenosena sa oca na sina, kada moj Dinamo igra, tada sam ja bio Dinamo. Sretan ti rođendan, ovom Dinamo moj, ti ćeš biti moj, a ti ne tvoj. I dobitnici su Josipa Kela, nije rajima nekakve slučajnosti, ali Josipa složila sjajnu pjesmu. Ajde, pričaj. Lidija Tomić, druga. Edin Zoletić, za prekrasan crtež. Filip Ecimović. Ecimović. Tu nema čestica, dragi, šta ti? Ja čitam kako tiši. I evo, posljednji, ali ne, posljednji Tomislav Špiljar. A viš kako to piše, kako je piše, ja čitam. Nemoj ti čitati.